Obitelj Grabovac je bila jedna u nizu disfunkcionalnih obitelji, oportunističkih, iskompleksiranih, zlobnih, sitnih duša. Profesore Kazimire Grabovac, upravo ste otpušteni sa mjesta nastavnika zemljopisa. Ti si bila zadužena za račun. Da, I nisi ih plaćala. dobro i sada ih ti plati. A s kojim novcem? Opet ti. Tamara, znaš da sam u problemu. I? Ona ti neće pomoći. Prestani ti kad ti po tome! Dobro, bako! Gdje je ručak? Dobro, idem. Nemoj mi tako čupati kosu. Može li malo nježnije? Dobro, prosti. 5 godina smo bili u jebenom braku i ti se nisi mogao sjetiti kad mi je rođendan. Ajde, kupi se. Bako. Jesi me razumio, kupi se. Ako ne odeš, ja ću zvati policiju. Goran i ja smo dugo razgovarali o tebi i ovom stanu. Dobro i? I odlučili smo ga dati u najam. Mrzim vas sve! Ubit ću vas! Ipak, jedan ih je zanimljiv slučaj na neobičan način spojio. Trebamo nekoga da za nas, za novac, izvrši jedno ubojstvo. Mislite da ste ja idiot, neku babu trebam ubiti. Baba je bogata i ima nasljedstvo koje možemo podijeliti. Kaj to je neki nasljedstvo, bećo, a?